Bok, ja sam Lana Link iz Bjelovara i pobjednica sam u natječaju Budi Dajana Agrona jedan dan. Yeah, I'm sorry, I can't afford a Ferrari. But that don't mean I can't get you there. I guess she's an Xbox and I'm on Atari. But the way you play your game ain't fair. Atletikom. Inače trčim srednje staze, ali u zadnje vrijeme sam počela trčati i prepone i sviram gitaru. Seriju Glee volim zato što je to splet i sporta i glazbe. Sportaši, grubi fudbaleri pjevaju sa mladim navijačicama. Inače nije moj tip glazbe, ali serija mi se svejedno sviđa. Ok, čitam već jako dugo i najviše u njemu volim Zoom i Stravu i užas. Pozdravim sve svoje prijatelje iz razreda, posebno dvije Hane, Doru i izvan razreda Ivu, Anu i Jelenu.